Dobar dan, djeco. Već treći čas govorimo o priči plesna haljina žutog maslačka. Ali danas nećemo prepričavati ni provjeravati koliko ste zapamtili. Danas ćemo malo da se zabavimo, jer priča služe i za zabavu, a ne samo da nas nečemu nauče. Mnogo puta do sada ste ilustrovali svoje priče, odnosno priče koje ste čitali u školi ili kući. Tako ćemo uraditi i danas. Pokazat ću vam kako su to uradile dvije djevojčice, učenice prvog i drugog razreda, Ksenija i Marija. Dobar dan, drugari! Danas ćemo vam pokazati kako se slika maslača. Ja ću da pravim sa kolaž papirom. A ja ću da pravim, ja ću da slikam sa temperama. Ja sam već počela, kao što već vidite. Slikam travu. Cjepat ću kolaž papir i popunjavati. Evo, to su naši radovi. Sada ste vi na redu. Osim maslačka možemo slikati ili crtati i ostalo cvijeće koje se pominje u priči. Ovo što vidite je perunika ili iris. Sigurna sam da ste je već vidjeli po dvorištima, a ako niste, obratite pažnju kada sljedeći put budete šetali. Ovo su orhideje. Na svijetu postoji veliki broj različitih orhideja, ali sve imaju nešto zajedničko, a to su njihove divne, raskošne boje. Pa ako vam se orhideja sviđa, možete i nju da naslikate. U priči ga zovu Lopoč, a mi ga znamo po imenu Lokvanj. On je stanovnik Bara. Ako ste putovali na more, vidjeli ste ga i na Skadarskom jezeru. Jorgovan krasi mnoge bašte, opija nas svojim mirisom i očarava nježnom ljubičastom bojom. Ovo su sitni cvjetovi plave potočnica i ona je zanimljiva tema za slikanje. Na redu su tulipani, odnosno lale. I za kraj, zumbul, plavi zumbul. Pogledajte njegove zvonaste cvjetove. Zaista divno izgledaju, zar ne? Nadam se da vam se dopalo cvijeće koje ste vidjeli. Ovo pred vama je ruža. Za nju kažu da je kraljica cvijeća. Ali dosta o slikanju. Ponekad od priče može nastati i pjesma. Pitate se kako? Pa lako. Pronađete neke riječi iz priče, a zatim za svaku tu riječ nađete onu koja se rimuje sa njom. Hajde da pronađemo neke zanimljive riječi iz naše priče. Recimo, maslačak. Sa čim se rimuje maslačak? Oblačak ili sunčev zračak? Pauk, bauk. Cvijeće, proljeće. Paučina, haljina i tako dalje.
ukoliko vam se dopada ova ideja, budite kreativni, pa nađite još riječi od kojih možete napraviti rimu. A sada poslušajte čitanje pjesme Maslačak šalje djecu u svijet. Možda vam posluži i inspiriše vas da i vi napišete kratku pjesmu o maslačku. Maslačak šalje djecu u svijet. Svu svoju djecu, maslačak žut, poslaće danas na dalek put. Kad prvi vjetar ovamo stigne, recite da vas visoko digne. Padobran mali svakom ću dati, neka vas sunce na putu prati. Kada se njime spustite dolje, tražite cvjetno sunčano polje. Nek vam je uskoro šeširić žut. Letite, djeco, sretan vam put. Znate i sami da su po mnogim pričama snimljeni filmovi i napravljene pozorišne predstave. Djevojčice Ksenija i Marija sada će vam pokazati kako bi mogla da se napravi jedna lutkarska predstava pomoću likova iz naše priče. One su odabrale da to budu Maslačak i Buba Mara. Zašto plačeš? Svi se raduju, a ti si tužan. Reci, možda te mogu savjetovati. Halina mi je izgužvana, ne mirišem kao ruža ili jorgovan. Nemam plavu boju potočnice, ni ponosno držanje zumbula. A sutra je ples, neću da budem najružniji. Sazvat ću sve bube i pitati ih za savjet. Sigurno će ti neka od njih pomoći. I to je sve za danas. Zabavite se, naslikajte neki cvijet ili napravite lutkarsku predstavu. Uz pomoć roditelja napišite pjesmu, a onda je snimite telefonom i pošaljite učiteljici. Pošaljite mi i vaše radove. Jedva čekam da vidim vašu kreativnost na djelu. Doviđenja!